Dame i gospodo, danas sam u saborsku proceduru uputila prijedlog dopune dnevnog reda kojom bi Hrvatski sabor zaključkom obvezao Hrvatsku vladu da u roku od 60 dana izvrši provjeru usklađenosti prihoda i imovine svih državnih dužnosnika kao i svih pravosudnih dužnosnika. Ova provjera jest neophodna s obzirom na to da državni i pravosudni dužnosnici uopće nemaju vjerodostojnost pred hrvatskim građanima. Jer ukoliko je javni dužnosnik, političar ili sudac protuzakonito došao do bogatstva, onda je takva osoba u jednom demokratskom poretku i ucjenjiva. Biti transparentan, što će reći ne morati ništa skrivati, znači biti neovisan. A samo neovisna osoba može biti i objektivna osoba. Trenutačno stanje u Hrvatskoj daje naslutiti da ključne pozicije u državi obnašaju ljudi koji bi vrlo lako mogli biti ucjenjivi. Jer njihove su odluke protiv hrvatskog razvoja, te oni otvoreno i bahato krše zakone. Slučajevi ministra Paladine i direktorice Podravke Martine Dalić su s racionalnog političkog gledišta nerazumljivi. Imenovati na odgovorne dužnosti navedene osobe jest vrijeđanje zdravog razuma svih hrvatskih građana. Hrvatska se nalazi u jednom stanju kojega možemo opisati kao slobodni pad. Javno objavljeni dokazi o korupciji pojedinih vladinih dužnosnika jednostavno se ignoriraju. Hrvatska je članica Europske unije i to nije pitanje samo administrativne pripadnosti jednoj zajednici, već Hrvatska uistinu pripada europskim vrijednosnom i civilizacijskom podneblju. U funkcionalnim europskim državama sustav reagira na sumnje u korupciju javnih dužnosnika, te sustav na taj način štiti vjerodostojnost državnih institucija, koja je neophodna za stabilnu i funkcionalnu državu. U današnjoj Hrvatskoj pak, na očigled cijele nacije, tolerira se korupcija, te državni sustav koji je zadužen za sprječavanje korupcije i koji je dužan skrbiti za zakonitost, uopće ne funkcionira. Vladajuće strukture su potpuno izgubile osjećaj za odgovornost, točnije, izgubile su osjećaj za elementarnu pristojnost. Te svojim ponašanjem otvoreno demonstriraju korupcionašku bahatost, poručujući hrvatskim građanima da za njih ne vrijede nikakvi zakoni ni pravila. Svoju bahatost ovih dana pokazuju u slučaju ministra Paladine, za kojeg postoje nedvojbene naznake upletenosti u protuzakonite rabote, te u slučaju isplate milijunskog bonusa Martini Dalić, osobi koja je bila glavna akterka korupcije u slučaju Borg. Ovim slučajevima vladajuće strukture poručuju hrvatskim građanima da besramno bogaćenje na teret hrvatskih građana nema granice. Predsjednik vlade Plenković izjavljuje da on nije odgovoran za teške optužbe kojima je izložen njegov ministar. Postavlja se pitanje koga bi se trebalo ticati ako ne predsjednika vlade koji ustavom odgovara za rad te iste vlade. Ova Plenkovićeva zaštita korupcije jest neviđena u novijoj povijesti Europske unije. Ovome bezlašću i zlouporabama vladajućih struktura moramo stati na kraj i to primjenom zakona i transparentnošću. Ne postoji uspješna država koja može svojim građanima osigurati stabilan život ukoliko nije organizirana i ukoliko se zakoni ne primjenjuju jednako na sve građane. U Hrvatskoj jedna uska skupina moćnika uzima sebi za pravo biti iznad zakona, što automatski znači suspenziju redovnog pravnog poretka. Mnogi će se sjetiti informacije na početku izbijanja afere Agrokor, kada je objavljeno da Porezna uprava više od 10 godina nije bila u nadzoru tog mega sustava. Naš pravni i financijski poredak funkcionira na način da imamo cijeli niz nadzornih i inspekcijskih tijela koji se bave ugostiteljima i narodski rečeno kumicama na placu. Pak za one koji su u svakoj funkcionirajućoj državi pod posebnom prismotrom nadzornih poreznih tijela, napose zbog svoje veličine, za njih u Hrvatskoj ne vrijede nikakvi zakoni. Vijest koju je Hrvatska saznala da je direktorici Plive, odnosno Podravke, pardon, Martini Dalić, isplaćeno gotovo milijun kuna bonusa, to znači riječ je o dodatnom bonusu, osim njezine redovne plaće, jest još jedan podatak koji demoralizira hrvatsku javnost. Treba podsjetiti da je Martina Dalić morala podnijeti ostavku zbog svoje upletenosti u korupcionašku aferu pod nazivom Borg. Kao što znamo, riječ je o aferi koja je teška više od milijardu kuna, a koja je utjecajem Andreja Plenkovića od DORH-a zataškana. Da je DORH zataškao ovu aferu, saznali smo tijekom istrage druge afere, vezane u zamjenicu državnog odvjetnika Mirelu Alerić-Puklin, koja je htjela govoriti o utjecaju politike na zataškavanje afere Borg, ali je u tomu od DORH-a onemogućena.
Slučaj Martine Dalić i njezinog imenovanja za predsjednicu uprave Podravke svakom normalnom analitičaru jest dokaz ucjenjivosti, u ovom slučaju premijera Plenkovića. Jer Martina Dalić jest opterećena aferama i u nijednoj normalno funkcionirajućoj državi ne bi mogla biti imenovana na nijednu višu funkciju od strane vlade. Sve ovo navedeno jesu uzročnici zbog kojih je hrvatska država percipirana kao visoko korumpirana i neorganizirana, a što za posljedicu ima primjerice izostanak stranih investicija i nedostatak poduzetničkih inicijativa samih hrvatskih građana, što naravno za posljedicu ima nizak standard hrvatskih građana, niske plaće i visoku korupciju. Stoga je ovaj zaključak neizbježan korak kako bi se počelo uspostavljati povjerenje u državne institucije te izgrađivati funkcionalni pravni poredak. Hrvatski građani imaju pravo znati tko upravlja njihovim javnim dobrima i koga financiraju svojim poreznim sredstvima. Unaprijed odbacujem svaku optužbu za populizam i ujedno konstatiram da svatko tko će se suprotstaviti ovom zaključku nešto skriva i da se boji transparentnosti. Onaj tko se ne boji neovisne kontrole podržat će ovaj zaključak. Istina i transparentnost nemaju alternativu. I one nisu ni lijeve ni desne. One su jednostavno istina i transparentnost. Kako bi ovaj proces bio što brži, izostavila sam općinsku razinu, jer ta razina u cijelom BDP-u čini manje od 2%. Iz razloga racionalnosti moramo krenuti od krupnih stvari. Doći ćemo i do općinske razine, ali nakon provedenog nadzora nad istinski relevantnim razinama. U Hrvatskoj ne može biti nitko izuzet iz obveze poštivanja zakona, niti se nekoga može izuzeti od primjene zakona. U tom kontekstu, primjerice, predsjednik Ustavnog suda Miroslav Šeparović mora razjasniti odakle mu to bogatstvo koje je sam prijavio, te koliki je prihod imao iz državnih tvrtki i same države. Upravo to hrvatska vlada skriva, a ukoliko hrvatska vlada nešto skriva, ona time krši zakone. Hrvatski građani više neće prihvaćati da budu građani drugog reda u EU, jer ova opisana zlouporaba zakona i neodgovornost državnih dužnosnika jesu glavni uzročnik svih problema u državi Hrvatskoj. Vladajuće strukture smatraju da bi hrvatski građani trebali šutke gledati kako moćnici krše zakone, da građani o tome šute i financiraju ih. S ovog mjesta im jasno poručujem da taj film više neće gledati. Te će se hrvatski građani znati izboriti za vladavinu prava i za europske vrijednosti koje Hrvatska zaslužuje. I nikakovi smiješni izgovori ni jeftino opravdavanja, te nemušta ideološka lamentiranja nas neće zaustaviti na putu uspostave uređene, civilizirane europske države, u kojoj su svi građani jednaki pred zakonom i u kojoj nitko nije i ne može biti iznad zakona. Ovaj prijedlog je prvi korak u uređivanju i sređivanju Hrvatske i od njega neću odustati.